odustane od gospodina Turudića kao kandidata, da odustane i od Lex AP-a i da se u kazneni zakon umjesto toga uvrsti, dakle, laganje pred saborom, saborskim povjerenstvima, saborskim odborima kao kazneno djelo, kako bi se u budućnosti postojali alati za sankcioniranje takvog ponašanja, te da se tek potom ide u novi proces izbora kandidata, to jest glavnog državnog odvjetnika.